Tvornici to. To je jedna sublimirana muška poezija. Zapamte, ako muškarac ne zna sa lopatom, ne zna i sa... Kao prvo, ne mogu da vjerujem da sam prvi put u Kragujevcu. Ali onda znam da je čovjek nesavršeno biće, kratak je ljudski vijek da obiđe sva ta divna mjesta kao što je Kragujevac. Milice, šampionka moja. Jel se dobro osjećate?
Ja se super osjećam. Ne znam šta je bilo ono na početku, ali to ćemo zaboraviti, jel tako? Rekao sam da je već toliko mnogo mjesta koje nisam posjetio i toliko mnogo pitanja na koje nemam odgovor. A jedno od tih pitanja je, kakav sam ja to postao čovjek? Da li onaj koji sam želio da budem? Da li onaj koji mislim da jesam? Ili onaj koji stvarno jesam? Na to pitanje čekam još odgovor i to ne dostaje. Moje zbice odgovora na pitanje. Thank you.